Iako je domovinski rat davno završio, Kupari su i dalje trajan podsjetnik na događanja koja su obilježila brojne živote. Uskoro bi trebali zasjeti novim sjajem, barem ako suditi prema planovima tvrtke Avenue Ulaganja, koncesionarom i predstavnikom investitora. Donošenjem urbanističkog plana uređenja počeo je teći rok za realizaciju projekta. Prva obveza nakon donošenja urbanističkog plana uređenja iz ugovora s Republikom Hrvatskom bila je u roku od 30 dana dostaviti Ministarstvu državne imovine ugovor s hotelskim operaterom. Mi smo to učinili i ispunili tu ugovornu obvezu. I nadležnom ministarstvu smo dostavili ugovor s hotelskim operaterom koji će upravljati budućim kompleksom. Iako se špekulira kako u Kupare stiže hotelski lanac Four Seasons, Paladina kaže kako se javnosti ta informacija neće otkriti još neko vrijeme, barem do izdavanja lokacijske dozvole, što ovisi o resornom ministarstvu. Ovim putem želim još jednom istaknuti kako smo uvjereni da je odabrani hotelski operater najbolji izbor za ultraluksuzni koncept budućeg hotelskog kompleksa. Također, mi smo nastavili s izradom projektne dokumentacije i cilj nam je tijekom sljedeće godine ishoditi dozvole za gradnju. Dok brojne tvrtke zbrajaju štetu i kroje predviđanja za buduće mjesece, Avenue Ulaganja za sad nisu u problemu zbog koronavirusa. Za sada nije utjecala i vjerujem da će situacija s koronavirusom se smiriti i da neće imati veći utjecaj na naše planove vezane uz daljnji razvoj projekta. U svakom slučaju Kupari će za nekoliko godina, ukoliko sve bude išlo po planu, izgledati sasvim drugačije nego danas, no spomenimo kako su pojedine zgrade u kompleksu zaštićene, stoga ih investitor ne smije rušiti, već samo obnoviti.